Evo, dobar dan svima. Sve vas srdačno pozdravljam. Sazvao sam ovu konferenciju za medije o temi o kojoj sam već puno govorio u hrvatskoj javnosti i ovdje u Hrvatskom saboru. Nažalost, bio sam jedan od rijetkih koji su se usudili o tome govoriti. Naime, o čemu se radi? Grupacija okupljena oko tajkuna Vujnovca je napravila onaj mega hotel u Postirama, onaj mastodont koji je u potpunosti narušio vizuru Postira i uložila u taj hotel negdje oko 20 milijuna, a onda su naši mirovinski fondovi, dakle vaše mirovine, mirovine svih ljudi koji nas gledaju, dakle donijeli su ti mirovinski fondovi gdje vlada ima svoga predstavnika odluku da se taj hotel koji nikad nije radio kupi za 40 milijuna. Od tog novca, od zarade od tog hotela, Vujnovac, dakle, s tim novcem, isto od mirovinskih fondova, pazite, ponovno mirovinski fondovi, ponovno vlada, donosi odluku da Vujnovcu proda Baško Polje. Najvrijednije na Jadranu. Procjene su bile prije 15 godina, načelnik Roščić je govorio da to vrijedi 150 milijuna eura, dakle negdje oko milijardu kuna vrijedi taj kompleks. Ova ekipa, okupljena oko Pave Vujnovca, u kojoj su i bivši obavještajci poput Josipa Jurčevića, kojima asistira i sadašnji drugi čovjek SOA-e Davor Franić, kupuju ovo zemljište, neke parcele i po 15 eura po kvadratu. Zamislite, najvrijednije zemljište uz more, 15 eura po kvadratu. Čuje li ovo Hrvatska? Čuje li ovo državno odvjetništvo? I što se događa? U tom kompleksu koji je služio i vojsci, prvo JNA, onda Hrvatskoj vojsci, živjeli su ovi ljudi ovdje koji stoje, još uvijek žive, koji stoje iza mene. Kada je valjda kupljen taj klub Adriatic, ako je preuzeta imovina, pa valjda su preuzete i obveze. Ovi ljudi su bili zaposlenici tog kompleksa. Za vrijeme rata kuhali su Hrvatskoj vojsci. Neki od njih su bili hrvatski branitelji. Evo, gospodin drži ovdje spomenicu. I znate što im sada prijeti od tajkuna Vujnovca? Deložacija. A sud ne želi odlučiti o njihovom zahtjevu za pravo na dom. Ta odluka se odugovlači. Iako je sasvim jasno, ako je netko preuzeo, dakle, nešto što ima nekakvu vrijednost, valjda je preuzeo i obveze prema ovim ljudima. To je sića za tajkuna Vujnovca koji kontrolira, neki kažu, i do 20% hrvatskog gospodarstva da riješi stambeno pitanje ovih ljudi. I sad ih se u starosti, u njihovim mirovinama baca na ulicu. Ja se nadam da ćete ovoj temi dati prostora u vašim medijima. Nadam se da neki, znam za neke da smiju i da hoće, znam za neke da ne smiju, ali kako god bude, ja ću se nastaviti boriti za ove ljude, jer u Hrvatskoj se ovo ne smije događati. Sud traži asistenciju policije da ih se deložira. Znate što je policija jučer odgovorila? Da neće u tome sudjelovati. I policija zna o čemu se ovdje radi. Ja bih zamolio njihovu predstavnicu da se predstavi, da kaže evo svoje iskustvo, a onda ako bude pitanja, tu smo na raspolaganju.